bez referenduma, bez puno konsultacija, političkim diktatom, odmah su počeli zaštihavati, okopavati i cijepati korijenje. I ukidati. I decentralizirati, i regije, i kaj te ja znam sve. Međutim, to se nikad nije dogodilo. Dakle, mi smo ostali tamo gdje smo se zatekli i gdje smo se sami parkirali prije 30 godina. 20 županija plus grad Zagreb i 520 i koliko općina i grada. I svako malo priča se o tome kako treba ukinuti općine, kako se to sve uhljebi, ne znam, možda. Ali mislite li pri tome na sebe, treba li vašu općinu ukinuti? Ja sam govorio o puno općina. Dakle, ta rubrica se još digla nije, ni lijeva ni desna, koji bi baš sebe ukinuli. Ali kad razgovarate s ljudima u narodu, ljudima koji žive u općinama, onda u stvari takve stvari i čujete. To dolazi iz Zagreba, Rijeke, Splita, iz gradova. Država mora biti centralizirana u određenoj mjeri kogod bio na vlasti. Opasnost države nije centralizacija, posebno male države, koja je nastala u vrlo kompliciranim i tegobnim i otegobnim okolnostima, za razliku od svih ostalih europskih država, kojima je bilo meni lijepo odnosno na nas. Država mora financirati centralne funkcije. Najveći neprijatelj države nije centralizacija, nego je loša centralizacija, potrebna centralizacija. E tu se ulazimo u prostor kulturnih navada, običaja, upravljačke kulture, tradicije jednog naroda, jedne političke zajednice, što ne može ni sve promijeniti. I neće ni da promijeniti. I želim samo reći oprezno s entuzijazmom. Tu smo, moramo pokupiti svaki euro tog novca koji nije mali, ali nije tako veliki. Jer Hrvatska se razvijala i ranije. Hrvatska nije nastala jučer. Hrvatska upravna tijela, organi, tradicija, zemljišne knjige, katastri, financijske porezne uprave, sve osim u stvari vojske i diplomacije je postojalo i 1991. godine. Mi smo bili dio neke federacije. Federacije, kao što na primjer Njemačka i mnoge druge, su jako decentralizirane i zaista u Berlinu se skuplja manji dio novca. Danska, koju je Barbara navela kao primjer, je dobar primjer i dobar primjer da vidimo kako samo promocija i uporno ponavljanje polutočnih informacija mogu ostaviti dubok trag na sve nas. Oni su u stvari vrlo centralizirana država i taj novac, o tome smo slušali već 20 godina, oni ipak prije svega dobro provjere u Kopenhagenu, kao i Englezi u Londonu. Onda on zaista ide u velikim potocima i rijekama tamo gdje mu je mjesto, a to je među ljudima. To je stasao u posebnim okolnostima, koji je vodio rat pod embargom, nije mu niko pomagao, koji niko nije rekao kad treba ići oslobađati svoju državu i koji je u stvari oslobodilo i obranilo jako malo pravih ljudi, jako mali broj. Sa oružjem koje je nabavljeno ko zna od kuda. No dobro, to sam htio poručiti. Dakle, bez pretjeranog entuzijazma kad je Europa u pitanju, jer Europom drma nekoliko velikih država i birokracije u Briselu. Mi moramo biti korektni, lojalni, pristojni, znati šta je naš interes i u traženju i provedbi tog interesa biti vrlo čvrsti i uporni. U protivnom, niko nas neće primijetiti, neće nas čuti. Zato svaki euro koji skupite, to je zlata vrijedna. Svaki euro koji ostane tamo, jer tih novaca na kraju i nema toliko puno, s obzirom na to koliko smo se mi nekog svog identiteta, ako tako hoćete, ja nisam tradicionalan čovjek, nisam konzervativan, ali našeg prava, koje je teško izboriti, da sami upravljamo s ovim poslovima. Kao što to što ponavljamo. Pa ko mi zanima, ko sluša, nemam pretenzije da ću nešto veliko promijeniti, nismo nastali jučer. Recimo, ja sam ovdje bio prije 48 godina ovdje u Maruševcu. Bila je zima 75. godine i mama imala prijatelje koji su ovdje radili u školi, svoje taj čovjek je bilo zvao se Vlado Hranić, to su bili mami prijatelji iz faksa. Živjeli su u zgradi dolje negdje pred koju ću sad proći, to je jedina zgrada na bilo mjestu, u selu. A opet nije bila selenina. I onda smo dva puta, njihov stariji sin i ja uzeli košarkašku loptu i došli u ovu dvoranu koja je nekad bila tamo, iza. Igrali košarku. To neću nikad zaboraviti. Imao sam 8,5 godina.
I smatrao sam da je normalno da je jedna mala škola koja se zvala po Krkljecu, za kojeg sam već tada kao drugaš znao tko je, ima dvoranu. Je bilo blato, na njoj jesmo morali oprat ovoga, kak se zove, loptu, je mačak, žuti mačak koji je bio kod njih doma i meni da prošao ovaj cijeli put, ne bi morao on prat satice, ali bio je asfalt, bio parket, bila je prava školska dvorana. Što znači, a to morate biti svjesni, niste došli od nikuda ili ni od kuda, ovdje se radilo ranije, stvaralo, gradilo, to je netko plaćao, to nije nikakav režim radio, to ste radili vi, odlični ljudi. Dobar gospodar, svaki dobar muž, žena, majka, otac, žele znati šta se događa u njegovom okruženju, kakve to posljedice na njegovu obitelj ima, želi naprosto biti informiran, želi živjeti. Dragi prijatelji, još jednom sretan dan općine, sretan sveti, blagdan svetoga Jurija. Jako mi je drago što sam došao ovdje nakon 48 godina, nisam nikad nakon toga došao u Maruševec. Ti prijatelji su se preselili u Varaždin, godinu dvije kasnije, i tako je to ostala jedna prekrasna memorija iz mog sada već dalekog i ranog djetinjstva, a kući smo se vraćali bogati vlakom, nevjerojatno. Ne znam mjesto, vlakom iz Varaždina za Zagreb. No, hvala još jednom na pozivu, iznimno mi je drago što sam danas ovdje s vama živio i želim vam prije svega zdravlje, nakon toga opet zdravlje i da taj novac uzmete i da ga pametno potrošite u svoju korist. Živio.